Na samostalnoj listi Hrvatskih laburista iz Sisačkog ogranka 3 kandidata. Mi predstavljamo jednog od njih, drugog na listi broj 12 Ivana Mlinarića. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan i lijepi pozdrav svim slušateljima Radio Kvirinusa, mojim sugrađanima Siščankama i Siščanima i stanovnicima naše Sisačko-moslavačke županije. Bez afera, što to znači? Pa to znači da su laburisti od samog početka, od 2011. kad smo izborili prvi mandat, pa sve do danas zapravo jedna od rijetkih stranaka koja iza sebe nema nikakvih afera, niste ih mogli vidjeti u redovima crnih kronika i dalje idemo s tom istom pričom. Naši su kako članovi na terenu, tako i predstavnici stranke uglavnom iz radnih obitelji i nemaju iza sebe nikakvih onih, što bi se reklo, crnih fondova i ostalih negativnih priča koje prate našu politiku. To je jedna od 3 ključne poruke, dakle radna obitelj. Možda malo to pojasniti? Radna obitelj, znači radi se o tome, to je jedna od 3 ključne točke koje smo mi istaknuli tijekom ove kampanje i koje ćemo dati poseban naglasak. Radi se o tome da Hrvatski laburisti predlažu povećanje minimalca na 3500 kuna. Smatramo da bi na taj način se dodatno vrednovao kako rad, tako i život, znači svih u Hrvatskoj, jer trenutni minimalac koji je od prilike 2500 kuna svakako nikome ne može omogućiti dostojan život, a čak nekima ni preživljavanje. Između ostalog, bitno je napomenuti kako je Hrvatska država s jednim od najnižih minimalaca u Europskoj uniji i na taj način bi se svakako povećala i potrošnja u čitavoj državi, što dalje implicira i dodatne pozitivne okolnosti za proračun, kako za proračun, tako i za radnike i sve one koji žive od svog rada. Radi li danas puno ljudi na crno? Vjerujem da da, i to svi imamo i poznanike i prijatelje, između ostalog iz nekih velikih sektora, od građevinskih pa nadalje. Svjesni smo toga i to svakako treba stati na kraj i vrednovati svačiji rad, kako kroz uplate doprinosa, tako i kroz dostojne plaće za njihov rad. Jesmo li mi dovoljno bogata država za to? Mi jesmo bogata država, bogati smo resursima koje svakako treba zaštititi. Između ostalog, to je jedna od tih naših 3 udarne točke. Radi se o zabrani prodaje strateških resursa, znači Hrvatska je država koja je prebogata kako vodama, šumama i ostalim prirodnim ljepotama i resursima, i između ostalog zalažemo se da se donese strategija državna, jer ako neka tvrtka ili bilo kakva udruga, možemo to banalizirati do nekakvih najmanjih skupina ljudi, imaju nekakvu strategiju, apsurd je da Republika Hrvatska nema strategiju. U ovom trenutku nedavno smo bili svjedoci toga, na telefonskim sjednicama se po principu halo bing rasprodaju hrvatska bogatstva koji su stvarali svi hrvatski građani, i danas možemo reći da će im se nepostojanjem državne strategije zapravo to se otima na jednostavan način. Ne smijemo svakako dopustiti ni koncesije za autoceste, jer oni koji su do sada dizali novce na izgradnje autoceste trebali bi pogledati kako se to u susjedstvu radi, gdje Slovenija sa daleko manjom mrežom ima bitno bolje pokazatelje, znači samog poslovnog principa i uspjeha autocesta. Znači ponovno naglašavam, Hrvatske vode su hrvatske, Hrvatske šume su hrvatske i to se ne može samo tako rasprodavati. Želimo konačno strategiju prirodnih resursa. Jedna od 3 ključne poruke je i borba protiv korupcije. Svakako, pa mi već od samih početaka naše stranke Hrvatskih laburista upozoravamo posebno apeliramo na transparentnost u radu politike. Uvijek smo govorili kako politika treba biti servis građanima. Vi imate primjere gdje se sudske rasprave traju beskonačno, znači tražimo da se uspostave baze sa svim javnim natječajima, kao i donacijama političkih stranaka i ostalim isplatama iz proračuna za javno objavljivanje rasporeda sudskih rasprava i sudskih odluka, te sve ostale znači aktivnosti državne poput javne nabave i tako dalje. To sve mora biti transparentno i javno dostupno građanima na uvid. Koliko bi vama pomogla trenutna pozicija gradskog vijećnika u gradu Sisku ukoliko vam građani daju povjerenje
jer i sada na ovim prijevremenim parlamentarnim izborima mogućnost preferencijalnog glasovanja. Da, sad teško je to očekivati. Vidjeli smo već u praksi da zapravo izgleda da su oni koji rade u ovoj državi su problem ne samo poslodavcima i onima koji donose zakone, izgleda su problem i onim velikim masovnim medijima, znači preko kojih teško dopiremo do njihovih minuta. Do sad u svom radu u gradskom vijeću sam se doista trudio i iza sebe sam mogu reći već ostavio u ove protekle 3 godine trag koji velika većina možda dosadašnjih i nisu, tako da vjerujem da su Siščani prepoznali moj rad na terenu i svakako i lokal patriotizam koji mi ukazujemo svakodnevno na probleme. Znači trenutno prije nekoliko tjedana smo izašli i sa apelom Hrvatskim željeznicama da se napokon uvede brzi vlak Sisak-Zagreb, jer to je opet jedna priča o radnicima, ljudima koji u Sisku nisu mogli naći prostora za svoju egzistenciju kako bi zaradili, pa rade u Zagrebu, što im dnevno oduzima barem 3 sata. Smatramo da u 2016. jednostavno vlak Sisak-Zagreb mora putovati pola sata maksimalno. Koliko je državna politika ili državne politike do sada bila osjetljiva na lokalne zajednice i koliko se to zapravo treba sada promijeniti u toj komunikaciji država-lokalna zajednica? Tu sada dolazimo do pitanja, ono što isto naglašavam često, tog sisačkog lobija. Sisak možda nekima u ovoj državi nije bitan kao Dugobabe, pa nema svoj izlazak sa autoceste. Zato smatram da zajedničkim radom svih sisačko-moslavačkih političara zapravo treba se stvoriti svojevrstan lobi izvan nekakvih stranačkih struktura koji će zajedničkim snagama pokušati doprinijeti razvoju gospodarstva Siska, kako Siska, tako i Sisačko-moslavačke županije, i to prije svega apeliramo upravo na tu prometnu povezanost, gdje ćete primijetiti jednim kratkim pogledom na zemljovid da ovu županiju zaobilaze zapravo sve bitne prometnice, gdje imamo znači i željezničku prugu koja je na razini vremena Prvog svjetskog rata i tako dalje i tako dalje. Ukoliko sa ove liste u 6. izbornoj jedinici u saborskim klupama budu sjedili i laburisti, ako vam birači daju povjerenje, što će biti prvo za što ćete se zalagati, a naravno vezano je uz 6. izbornu jedinicu? Već ovo što sam malo prije spomenuo, znači ono što smo mi ovdje iz Siska i Sisačko-moslavačke županije, laburisti, osim ove naše 3 temeljne znači točke udarne s kojima idemo, to je prije svega prometna povezanost i svakako bespoštedna borba za spas proizvodnje u sisačkoj rafineriji. Napomenut ću da smo mi Hrvatski laburisti bili jedini iz Siska političari koji smo bili na Trgu Svetog Marka u Zagrebu na prosvjedu. Predlagali smo okvire znači i za spas željezare i spas rafinerije kroz stožere za obranu tih tvrtki. To je uglavnom to, znamo svi mi tu koji tu živimo i proživljavamo tu sisačku svakodnevnicu, znamo svi koje su te glavne točke i to ćemo beskompromisno se boriti za to. I poruka biračima na kraju? Poruka biračima je vrlo jednostavna. Izađite na izbore, to je ono vaše najjače oružje koje imate u ovoj demokraciji kakva je da je. Svakako bih predložio da birate laburiste, zato što su naše poruke jasne već 5-6 godina, mi smo dosljedni, mi se držimo onoga što zastupamo, a samim time što mi zastupamo, mislim da je to jedan primjer, kako bih rekao, nekakve solidarnosti, jer ako se ne borimo za radnika, onda se ne borimo ni za svog susjeda, ni za svog rođaka, ni poznanika. Generalno nam treba opće više solidarnosti i zajedništva kako bi ova država i ovaj naš tu prostor Siska i Sisačko-moslavačke županije napredovao u onom smislu koji svakako zaslužuje. Ovo je lista broj 12. Lista broj 12. Iz Siska imamo znači 3 kandidata na listi. Moja malenkost Ivan Mlinarić je redni broj 2, Karmela Juvan redni broj 9 i Igor Smolčić redni broj 13. Možete biti sigurni da će vas ti ljudi pošteno zastupati, jer već u prethodnim mandatima vidjelo se da su Hrvatski laburisti najjača oporba uz desetine zakonskih prijedloga i amandmana. Hvala vam lijepo. Hvala vama i pozdrav svim slušateljima.